Zahvaljujem. Drage moje Hrvatice i Hrvati, poštovani predsjedniče Hrvatskog narodnog sabora gospodine Čoviću, poštovani predsjednici svih stranaka okupljenih oko Hrvatskog narodnog sabora, poštovane sudionice i sudionici ovog sabora, ponosan sam i počašćen što sam danas tu s vama i prenosim vam iskrene i srdačne čestitke našeg predsjednika, profesora Tomislava Karamarka i svih članova Hrvatske demokratske zajednice Republike Hrvatske. S dubokim poštovanjem posebno pozdravljam obitelji poginulih, stradalih i nestalih hrvatskih branitelja i sve vas, hrvatske branitelje, koji ste 90. godine, odnosno kroz tijeko 91. i 92. godine, prvi stali u obranu suverene Republike Hrvatske, a isto tako i naše druge domovine, Bosne i Hercegovine, jer mi Hrvati živimo u dvije domovine, mi smo jedan narod, jedno biće i mi smo ljudi, odnosno mi smo narod koji smo vođeni srcem, vođeni emocijama, nakon 900 godina dobili svoju domovinu, dobili svoju državu, nezavisnu Republiku Hrvatsku. Od samog početka Hrvatska demokratska zajednica zalagala se za jedinstvo hrvatskog naroda, zajedništvo domovinske i iseljene Hrvatske. To je bila jedna od najvažnijih sastavnica politike prvog hrvatskog predsjednika i najvećeg Hrvata u povijesti hrvatskog naroda, doktora Franje Tuđmana. Posebnu je brigu predsjednik Tuđman vodio o Hrvatima iz Bosne i Hercegovine. U krugu njegovih najbližih suradnika bilo je dosta Hrvata iz Bosne i Hercegovine, a ja bi ovaj put, dozvolite mi, posebno naglasio i posebno napomenuo hercegovačkog sina koji je sve do svoje prerane smrti bio najbliži, najpovjerljiviji Tuđmanov suradnik, nezaboravni naš ratni ministar Gojko Šušak. Ipak, kroz povijest Hrvatske države, a i Bosne i Hercegovine, moramo se posuti pepelom i priznati da je nakon smrti pokojnog predsjednika Tuđmana i u politici, ali je čak i unutar Hrvatske demokratske zajednice, bilo odstupanja od pravedne politike prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Novo vodstvo Hrvatske demokratske zajednice s Tomislavom Karamarkom na čelu nastoji u potpunosti slijediti Tuđmanovu politiku i prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini i nadamo se i trudimo se to pokazati ne samo riječima, kako je neko od mojih predgovornika kazao, nego radom i konkretnim djelima. Dokle god budemo vodili stranku, slijedit ćemo Tuđmanovu politiku prema svim Hrvatima u Bosni i Hercegovini i prema našoj braći Hrvatima širom svijeta i u dijaspori. Od samog konstituiranja Hrvatskog narodnog sabora, Hrvatska demokratska zajednica je snažno podržavala jedinstvo i okupljanje, svjesna da samo zajedništvom možemo ostvariti svoje ciljeve i izabrati voljom većine svoje legitimne predstavnike, a ne da nam ih nameće netko drugi u naše ime. Nakon više od 900 godina hrvatski narod je udružen, zajedno stvorio, obranio i oslobodio svoju hrvatsku državu, Bosnu i Hercegovinu, u kojoj je hrvatski narod jedan od tri konstitutivna naroda. Zbog toga se Hrvati nikada nisu i neće odreći Bosne i Hercegovine kao svoje domovine i države tri ravnopravna i konstitutivna naroda, Bošnjaka, Srba, Hrvata, te svih manjina koja žive u njoj. Pitanje svih pitanja za svakog ispravnog političara iz Hrvatske, ali i iz Bosne i Hercegovine, je pitanje jednakopravnog položaja i opstanka Hrvata u Bosni i Hercegovini. Hrvatska demokratska zajednica nikada neće smetnuti s uma i zaboraviti vrijeme stvaranja i obrane Hrvatske države. Nećemo nikad zaboraviti obrambeni i oslobodilački domovinski rat u kojem su veliki nezaobilazni doprinos dali upravo Hrvati iz Bosne i Hercegovine. Posebno to naglašavam u kontekstu priznavanja statusa braniteljskih prava pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, te niza nepovoljnih zakona koji su doneseni u Hrvatskom saboru na štetu svih Hrvata koji žive izvan Republike Hrvatske. Sve ćemo to izmijeniti na bolje, jer je vođen jedan jedinstveni domovinski rat.
Za vrijeme Domovinskog rata nitko nije pitao odakle dolaze Hrvati, odakle dolaze ti hrvatski branitelji. Bitno je bilo da se obrani Hrvatska od velikosrpske agresije, ali isto tako ne smijemo zaboraviti niti presudnu ulogu Hrvata i Hrvatskog vijeća obrane, ali i Republike Hrvatske u stvaranju i očuvanju samostalne i jedinstvene Bosne i Hercegovine. Hrvatska politika mora nedvosmisleno imati za svoj cilj potpuno ustavnopravnu i institucionalnu jednakopravnost hrvatskog naroda s ostala dva naroda u Bosni i Hercegovini. Niti jedno institucionalno rješenje koje ne polazi od tog načela i standarda za nas Hrvate neće biti prihvatljivo. Hrvati u Bosni i Hercegovini za sebe ne traže ništa više, ali neće i ne mogu pristati niti na ništa manje nego što imaju druga dva konstitutivna naroda. Republika Hrvatska kao supotpisnica i sukreatorica Dejtonskog sporazuma, a samim tim i postojećeg uređenja Bosne i Hercegovine, ima legitimni interes i obvezu održavanja stabilnosti Bosne i Hercegovine. Imamo pravo reći što mislimo o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer o stabilnosti Bosne i Hercegovine ovisi i stabilnost Republike Hrvatske. To je naša ustavna, ali dozvolite mi i naša moralna i emotivna obaveza. To je naš nacionalni interes, ali to je i pitanje i europske zajedničke sigurnosti. Hrvatska je postala punopravna članica Europske unije i u interesu je Hrvatske, ali i Europske unije, da to postane i Bosna i Hercegovina. Prvi i nezaobilazni uvjet, kao što sam već rekao, za ubrzanje procesa pristupanja Bosne i Hercegovine u Europsku uniju i NATO je trajno i pravedno rješenje hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini. Hrvatski interes, a i interes Europske unije, je stabilna Bosna i Hercegovina koja slijedi europske standarde i emancipirana politička država. Hrvatski narod i Republika Hrvatska su most spajanja Bosne i Hercegovine s Europskom unijom. Uređena Bosna i Hercegovina cilj je svih građana koji u njoj žive. Došlo je vrijeme, napokon, hvala dragom Bogu, da legitimni politički predstavnici sva tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini konačno sjednu i nastave ozbiljne razgovore o održivom ustavno-pravnom uređenju Bosne i Hercegovine kao više nacionalne države s tri konstitutivna naroda i svih njenih građana. Bosnu i Hercegovinu se može urediti kao decentraliziranu, pravnu i socijalnu državu sastavljenu od federalnih jedinica s jednakim pravima i odgovornostima svih naroda. Koliko će federalnih jedinica biti? Trebaju se dogovoriti legitimni predstavnici sva tri naroda, ali prilikom konstituiranja federalnih jedinica, pored povijesnih i zemljopisnih kriterija, itekako se mora voditi računa i o etničkim kriterijima, ali isto tako o kriterijama gdje neće biti privilegiranih. U federalnim jedinicama u kojima su pojedini narod većinski, mora se zajamčiti ravnopravnost drugim narodima i građanima. Time bi se uspostavila istinska ravnopravnost svih naroda i svih građana na teritoriju cijele Republike Hrvatske. Legitimni politički predstavnici hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini imali su i imat će punu potporu Hrvatske demokratske zajednice i nadam se službenih institucija Republike Hrvatske i oni će prihvatiti svaki dogovor kojeg dogovore legitimni predstavnici Hrvata u Bosni i Hercegovini. Svaki pokušaj rješavanja hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini, mimo legitimnih predstavnika hrvatskog naroda i protiv njihove volje, vodi Bosnu i Hercegovinu u slijepu ulicu bez ikakvog napretka. Poštovani sudionici Hrvatskog narodnog sabora, zajedništvom i jedinstvom možemo ostvariti sve naše zadaće u zaštiti našeg hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ta uloga danas je pripala vama, političarima iz redova hrvatskog naroda. Učinimo sve da zaštitimo naš narod i omogućimo mu da bude snažan čimbenik u izgradnji Bosne i Hercegovine i njene europske budućnosti. Mi političari, nemojmo vladati i pokoravati naš narod. Budimo uz naš narod, slušajmo naš narod, služimo našem narodu, budimo skromni i ponizni, jer mi smo naš narod, mi smo pluća našeg naroda. Na kraju, dozvolite mi da svima vama, članovima vaših obitelji, vašim prijateljima i poznanicima, od srca iskreno zahvalim na velikom doprinosu kojeg ste dali da bi konačno, nakon prvog hrvatskog predsjednika,
unatoč festivalu diskriminacije u Bosni i Hercegovini širom svijeta izabrali prvu hrvatsku predsjednicu, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, koja će uvjeren sam, interese cjelokupnog hrvatskog naroda staviti na prvo mjesto. Drage moje Hrvatice i Hrvati iz Bosne i Hercegovine, znajte da ste bili i zauvijek ćete biti srce i kolijevka hrvatskog naroda. Molim vas i apeliram na zajedništvo, na jedinstvo, probudimo one emocije, probudimo onu ljubav koja nas je nosila 90. godina, borimo se danas za kvalitetniji život u Bosni i Hercegovini, borimo se da naši mladi ostanu u ovoj prekrasnoj zemlji. Svima vama još jednom iskrene čestitke. Želim vam uspješan rad Sabora. Hvala vam i neka vas i vaše obitelji, dragi Bog, čuva. Hvala lijepo.